U povodu Europskog tjedna kretanja u Koprivničkoj gimnaziji Fran Galović učenicima je predavanje održao dr. Nenad Teufel. Tema ove multimedijalne prezentacije bile su povrede u prometu do kojih dolazi uslijed prometnih nesreća, ali i svih ostalih nezgoda koje se mogu desiti. Učenicima je skrenuo pozornost na opasnosti koje ih vrebaju, od pada s bicikla ukoliko ne nose zaštitnu kacigu, do toga kakve se pogibelji izlažu ukoliko uđu u automobil prijatelja koji je pod utjecajem alkohola. Iako novinski naslovi nerijetko sugeriraju drugačije, tineđeri izgleda znaju što ne treba činiti. Kao što sam i vjerovao i prije, sad sam na ovom predavanju dobio dokaze da su svjesni i opasnosti, svjesni su i svojih mogućnosti. Slikoviti prizori koji su se izmjenjivali na platnu privukli su pažnju učenika, pa se nadamo da će se sjetiti ovih upozorenja i primijeniti preventivu kako bi spriječili najgore te dobrim primjerom pozitivno utjecati na svoje vršnjake.